U 6 sati i 26 minuta u javnu vatrogasnu postrojbu grada Slavonskog Broda stigla je obavijest da se na 211. kilometru autoceste A3 dogodila prometna nesreća. Na intervenciju je upućeno 2 vatrogasna vozila sa 5 vatrogasaca. Kroz 5 minuta stižu na mjesto nesreće i shvaćaju da je situacija vrlo ozbiljna. U pomoć su zato pozvane i dodatne snage. Ukupno 12 vatrogasaca odmah je pristupilo gašenju požara i spašavanju osoba koje su pokazivale znakove života. U tom spašavanju, izvršeno spašavanje unutar autobusa, spašena je jedna osoba i jedna osoba koja je bila ispod autobusa. Nažalost, kod ovih ostalih putnika koji su uslijed prevrtanja autobusa na bok i ispadanja kroz te bočna prozorska stakla, našli se ispod autobusa, nije im bilo spasa. Otprilike u isto vrijeme kada su vatrogasci dobili dojavu o nesreći, na intervenciju je krenuo i prvi tim hitne medicinske pomoći. U 6 sati i 34 minute na mjestu su nesreće. Prve zadaće, trijaža i zbrinjavanje unesrećenih. Preveženo je 42 pacijenta u Slavonsko-brodsku bolnicu, dok su 2 prevežena u Novogradišku. Sudjelovalo je 8 timova sa područja praktički cijele županije. Ono što je bilo jedna od sretnih okolnosti u cijeloj ovoj priči je to da se nesreća dogodila otprilike na primopredaji smjene, tako da smo u vrlo kratkom vremenu angažirali u biti i prvu i drugu smjenu. Oni su na mjestu nesreće bili prvi i odradili velik posao. Masovne nesreće, navodi Tonček, situacije su za koje se pripremaju i dio su njihovog posla, ali... Ja imam 33 godine radnog iskustva kao profesionalni vatrogasac i stvarno sam sa svojoj karijeri nagledao puno toga. Ovo je jedna stvarno od najtežih intervencija sa velikim brojem ozlijeđenih osoba i poginulih osoba. Vatrogasci se nikad ne mogu dovoljno naviknuti na takve stvari. To je uvijek određeni stres za vatrogasce, pogotovo za mlade vatrogasce. Teška prometna nesreća s ljudskim žrtvama, velikim brojem ozlijeđenih i životno ugroženih, koji su daleko od svoga doma, na noge je digla cijeli sustav civilne zaštite i djelatnike i volontere Crvenog križa. Evo, kasnih sati, sinoć smo svi zajedno radili na tome da se identificiraju putnici, a evo, sve ostale aktivnosti vezane su za i naše bolesnike u bolnici, kao i osobe koje se nalaze u smještaju. Osobama u smještaju jučer smo pružili psihosocijalnu pomoć, pružili smo im sve informacije o njihovim članovima obitelji, uspjeli spojiti sve potrebne podatke bolnicama, liječenjima za one koji su to trebali. Na pitanje kako je sustav reagirao u situaciji koja se dogodila, iz Zavoda za hitnu medicinu Brodsko-posavske županije stižu odgovori. Sve pohvale našim djelatnicima u hitnoj, koji su stvarno odradili vrhunski svoj posao, ali ne smijemo zaboraviti ni ostale, dakle i Brodsku bolnicu, i vatrogasce, i MUP. Koordinacija je bila odlična. A pravovremeni odgovor vjerojatno ublažio razmjere jednog od najtragičnijih događaja na hrvatskim autocestama.